Evo, htio bih vam se obratiti povodom uhićenja Vojislava Medića u ponedjeljak. Htio bih pohvaliti naše službe represivnog aparata koje su odradile ovaj posao. Sad se nalazi u istražnom zatvoru, što je trebalo davno prije napraviti. Za to gospodina Medića ću reći što znam, a znam puno. Ja taj gospodin Medić je mene ispitivao u logoru u Sremskoj Mitrovici i moje prijatelje, suborce koji su bili sa mnom. Ovo je njegovo ruku djelo. Ovo je moja slika, a ne samo moja. Još jedno 60-ak branitelja su slikani sa brojem 30.6.1992. godine. Svi ti ljudi koji su slikani možete očekivati, kao što je sad došlo za 4 pilota optužnica, da će doći za ove ljude koji su branili svoj grad, svoju kuću, svoju državu, da će doći optužnice iz Srbije radi toga što je Medić, potpukovnik KOS-a, odradio to onako kako te njihove službe i rade. Nažalost, Hrvatska država nije odradila u ovih 30 godina. Puno toga je propustila. Ja sam jučer u svom slobodnom govoru rekao da je 7 migova 7.11.1991. godine raketiralo i bacilo krmače na Bizovac, na selo pored Osijeka, koje nije bilo nikakav vojni cilj, nikakvih nije bilo tamo postrojbi Hrvatske vojske. Bacili su bombe, poginuo je dječak od 11 godina, Dragan, da ne pogriješim prezime, Dragan Cvetković. Dijete od 11 godina je poginulo, poginula su 3 policajca prometne policije i poginulo je još 3 civila, 20 ih je teško ranjeno. Znači, postavljam pitanje, ko je vozio te migove, tko ih je poslao, ko im je dao naredbu, zašto ti ljudi nisu procesuirani? Neću nabrajati dalje, da ne stavim ovo u maglu, samo ovaj slučaj Bizovac. Mogao bi vam govoriti 1000 slučajeva. A što je Hrvatska država napravila i ovakva politika sluganska Andreja Plenkovića i prijašnjih vlada? Dočekali smo da nama tužbe dolaze iz Srbije za naše ljude koji su branili našu državu, a mi nismo, a ja sam siguran u to, jer iznosim uvijek imenom, prezimenom, datumom, mjestom događanja gdje su napravljeni zločini. Nažalost, naša država to nije procesuirala, nije odradila posao DORH. Zanima me, hoće premijer Plenković na ovo moje izlaganje za Bizovac, pa na kraju i na ovu tiskovnu konferenciju, hoće nazvat glavnu državnu odvjetnicu i pitat zašto to nije procesuirano. Zašto nije procesuirano gdje su jedno malo pitomo mjesto u Slavoniji koji nije bio vojni cilj, zašto su bacili bombe, ubijali civile, ubili 11-godišnjeg dječaka i ranili 20 ljudi. Nitko nije odgovarao. I događa nam se to da nam Srbija šalje optužnice. I bojim se i upozoravam šta će se dogoditi. Dogodit će se to da će ovi iz Europske unije nakon 2-3 godine na to prepucavanje optužnica reći aj povucite svi svoje i nikom ništa. Kao da se ništa nije dogodilo. A žrtve vape za pravdu. Da se osvrnem još na toga potpukovnika KOS-a Medića koji je uhapšen. Nadam se da će biti i osuđen. Živih svjedoka ima puno koji su prošli. Rekao sam, mene je ispitivao. Sve je znao i o meni i o svim braniteljima koji su branili Vukovar. Sve je znao. Hvalio je se da je on radio u MUP-u Hrvatske. Hvalio je se meni na ispitivanju da je pao u onoj operaciji Labrador i da je pušten nakon 15 dana i došao je u logor kao ispitivač gdje je brojne ljude tukao, mučio. Meni je rekao, mene nije on, osobno on me nije tukao, tukli su me čuvari koji su me vodili do njega i koji su me odvodili od njega, a nisu čuvari tukli na svoju ruku, znači na njegovu zapovjed je se tuklo i maltretiralo ljude. Meni je rekao, na mene je išao psihički, psihološki,
nije išao sa batinama. Valjda je procijenio da ću puno lakše podnijeti batine nego što ću podnijeti psihološku. I drugima je to znao govoriti da je Tuđman i hrvatska vlada otišli u Austriju. Da su pobjegli, da je JNA ušla u Zagreb, da će mi biti suđeni ili na smrt ili 40 godina zatvora. To kad vam neko kaže u logoru, vjerujte meni koji sam ga prošao, lakše je dobiti 7 godina Haga, 10 godina Haga, 20 godina, bar znate koliko ste u zatvoru. Ovo je jedna neizvjesnost, ovo se ne može, logor se ne može usporediti s ničim, jer vi ne znate, hoće vas ubiti tad na ispitivanju od batina, koji su mnogi logoraši podlegli od batina i umrli u logorima, hoćete dobiti 40 godina zatvora, hoćete dobiti kaznu smrtnu, hoće vas streljati tamo. Ne možete znati jer informacije u logoru nemate. Nema tiska, nema medija, nema novina da vi možete pročitati što se događa. Mi smo znači bili u totalnoj blokadi što se tiče bilo kakvih informacija. Zato ovim putem pozivam i svoje prijatelje logoraše da se jave bez straha, da daju iskaze, da se taj monstrum osudi adekvatno i pošteno. Kad sam iznio u Saboru prošli tjedan i u jučerašnjem govoru ponovo ponovio da bi trebalo donijeti zakon o oduzimanju hrvatskog državljanstva, to sam mislio na ovakve primjere. Taj čovjek, taj Medić, prima hrvatsku mirovinu, vi ga plaćate, plaća ga hrvatski radnik koji radi za 4.500 kuna, 5.500 kuna, plaćamo zločince. Plaćamo zločince. Ne samo njega, Savo Štrbac, koji sve što radi, radi protiv Republike Hrvatske. Vi ga plaćate, ja ga plaćam, hrvatski narod ga plaća. Taj čovjek ima hrvatsku mirovinu. Što bi bilo problem da se u Hrvatskom saboru, ako treba promijeniti Ustav, a vidim da HDZ sad zove oporbene klubove, da se ide u mijenjanje Ustava. Zašto se ne bi promijenio Ustav i donio se zakon da onome ko radi protiv interesa Republike Hrvatske, koji ugrožava hrvatsku sigurnost, da se takvim ljudima oduzme hrvatsko državljanstvo i da ga ne plaća hrvatska sirotinja, ljude koji podrivaju ovu državu, koji rade protiv ove države i koje joj ne žele apsolutno ništa dobro. To države u svijetu imaju, to ima Izrael, to ima SAD, to imaju još neke države i to je prošle godine socijaldemokrati, znači lijevi politički spektar, je predložio u austrijskom parlamentu isto takav zakon za oduzimanje državljanstva tko radi protiv države. Ja ne vidim razlog ni problem u tom zakonu da se svakome ko je se ogriješio o državu, da ga ta država ne plaća. Mislim da je to jedino pošteno i da bi to trebao biti konsenzus da se izglasa sa 151 rukom dignutom u Saboru. Kada govorimo o ovim optužnicama protiv hrvatskih pilota, spominjali ste malo prije, kažete da hrvatska država u zadnjih 30 godina nije napravila što je trebala, što vam se čini da sada treba, kako se treba postaviti u odnosu na cijelu situaciju? Pa evo, usporedit ću vam, jer to je lako usporedivo. Evo, rekao sam primjer Bizovca, koji je 7.11. 7 migova raketirao. Nijedan vojni cilj nije bio. Nije bio u Bizovcu, ja vam garantiram, pročitajte izvješće MUP-a Hrvatskoga o tom događaju. Nijedno borbeno vozilo nije bilo, nijedan tank nije bio u Bizovcu, nijedan transporter nije bio u Bizovcu, nijedna postrojba nije bila u Bizovcu. Razlika između ovoga što ste sad postavili pitanje, što sad dolaze 4 optužnice za naše hrvatske pilote, su bili u koloni i tenkovi i transporteri pomješani s civilima. Tko je odgovoran za to? Pa ta vojska sa Ukrajine koja je kukavički bježala, pomješala se sa civilima da bi sebe sačuvala. Pa ako je i gađan koji tenk, vi u ratu ne možete pogoditi tenk, a da nakon 2 metra ne dogodi se nikom ništa koji je blizu tom tenku. Prema tome, to je neusporedivo i to se ne može usporediti. Po meni hrvatska država te optužnice trebala odbiti i mora ih odbiti, ali se postavlja pitanje, hrvatska država će to odbiti, ali srbijanska država neće. Ta 4 pilota neće smjeti prijeći granicu Republike Srbije
i pitanje hoće ih staviti na međunarodnu tjerovnicu, će biti osuđeni da budu u krugu Hrvatske države, da se tu samo mogu govoriti. Ja ne smijem preći srbijansku državu, pokazao sam vam, kad bi je prešao, uhapsili bi me i stavili me u zatvor. To ste imali primjer vidjeti prije 10 godina sa Purdom, što se dogodilo. Znači, Srbija koja je agresor, koja je pokrenula rat u Hrvatskoj, u BiH, na Kosovu i na kraju bombardirana od NATO-a, ona je ta koja nam dijeli lekcije o nečemu. Ta država je trebala biti osuđena platiti ratnu odštetu iz i Hrvatskoj i gdje god je ratovala, trebala platiti odštetu. Nažalost, hrvatska politika, kukavička hrvatska politika, to nije odradila u ovih 30 godina i sad se susrećemo da mi kao žrtve se moramo braniti od njih. I kad to ovi iz Europe vide, to sam rekao, to me najviše strah, će reći, ajde, dosta mi vas je i jednih i drugih, povucite i jedni i drugi, to sve. I ko tu, dobro prođe, dobro Srbija, koja je trebala biti suđena za porušene gradove, za porušena sela, za spaljene gradove, pa 1/3 Hrvatske je bila pod njihovom okupacijom. Za toliko tisuća ubijenih, za toliko tisuća ranjenih, koje dan danas Hrvatska država plaća, pa trebala je plaćati Srbija ratnu odštetu, kao što je Njemačka plaćala i možda i dan danas nekim državama plaća reparaciju za svoje zločine koje su počinili u Drugom svjetskom ratu. Ništa manje zločini nisu se dogodili što je Srbija napravila na ovim područjima bivše Jugoslavije u tim ratovima kojim je usvajačkim, kojim je vodila i htjela stvoriti veliku Srbiju. Što očekujete od ovog sastanka u 11:30, tada je vaš red? Da, naš red ide gospodin Bartulica i gospodin Hasanbegović, vidit ćemo što će HDZ predložiti. Evo ja im ovim putem javno predlažem da ako već ide se u izmjenu Ustava i ako traži nečije ruke, nek se napravi ovo što sam rekao, nek se oduzme hrvatska državljanstva gdje su dijeljena šakom i kapom od kriminalaca, od ljudi koji rade protiv ove države, od ratnim zločincima je podijeljena državljanstva, treba to staviti u Ustav, promijeniti zakon o državljanstvu, uzimati državljanstva, uzimati mirovine, pa nek onda tamo pričaju u Srbiji šta god hoće. Hvala lijepo.